Srdačan pozdrav svima vama, poštovani partneri, kolege, suradnici, gosti, odnosno nakon 4 godine zajedničkog rada, ja mislim da mogu slobodno reći prijatelji. Dobrodošli na ovu našu završnu konferenciju projekta Love Your Heart. Jako se radujemo što smo danas, evo ovdje svi skupa, otprilike prije 3 godine smo u ovoj istoj dvorani započeli sa projektom na kick-off meetingu i bilo je puno toga ispred nas, ali vjerujem da sada sa zadovoljstvom svi gledamo unazad i radujemo se onome što smo uspjeli napraviti. Pa evo da ja sada puno ne bi dužila sa ovim uvodnim dijelom, pozivam pročelnicu Upravnog odjela za zdravstvo i socijalnu skrb Istarske županije, gospođu Sonju Grozić-Živolić, da nam se obrati sa uvodnim pozdravima. Dragi partneri i suradnici u projektu Love Your Heart, uvaženi gosti iz Italije, buongiorno, benvenuti, iz Albanije, mire dita, mire pritur, dobar dan i dobrodošli svi. U Istarsku županiju, u Pulu, u ovaj prostor u kojoj smo konačno i imali prvi kick-off meeting, početni meeting u ovom projektu. Dakle, mislim da smo zaokružili priču i vratili se na ovo povijesno mjesto. Posebna mi je čast danas pozdraviti gospodina Emilija Gandinija i gospodina Giovannija Zonina iz Scuole Centrale Performazione, sa suradnicima, naravno, gospodina Antonija Boskola iz ULSS-a, gospodina Elidona Bardija iz ADRE sa suradnicima, Stefano Mazzucatije iz Madone della Salute sa suradnicima, Elenu Puh-Belci iz našeg grada domaćina, grada Pule, predstavnicu Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje gospođu Ornelu Cukon, ravnatelje zdravstvenih ustanova i ustanova socijalne skrbi koje ovdje su danas iz Istarske županije sa nama, sa svojim suradnicima također, članove Savjeta za zdravlje Istarske županije, članove Tima za zdravlje Istarske županije, predstavnike udruga koje su surađivale na ovom projektu sa nama. I sve drage goste koji su tu danas sa nama. Projekt Love Your Heart posebno je značajan za Istarsku županiju i Upravni odjel za zdravstvo i socijalnu skrb najmanje iz 2 razloga, grupe razloga. Jedan dio razloga odnosi se na onaj stručni dio, na stručni aspekt priče, jer smo se kroz ovaj projekt zapravo bavili problemom kardiovaskularnih bolesti koje su i vodeći uzrok smrtnosti, i hospitalizacije i troškova liječenja i u našoj županiji i u širom. Uhvatili smo se raditi na problemu na koji djeluju brojni rizični čimbenici koje nije lako mijenjati, jer se najčešće tiču životnog stila, naših navika i na brojni su način teško dodirljive. Uhvatili smo se problema koji zahtijeva naše stalno stručno usavršavanje i učenje, kako zdravstvenih profesionalaca, ali i ostalih profesionalaca i osoba angažiranih u ovim procesima. U upravljačkom smislu, kao što sam rekla, ovaj projekt je za nas također bio jako značajan, jer je to prvi EU projekt za kojeg smo mi u upravnom odjelu ostvarili financiranje iz Europske unije. Za nas su to bila značajna financijska sredstva, a u cijeloj igri, ono kako kažu prvo pa muško, u biti smo prvi put bili i lead partner na cijelom projektu, što je za nas značilo jedan ozbiljan i pristup koji smo morali također savladati i učiti. U upravljačkom smislu kao lead partner također smo
pokušali i nadam se uspjeli biti dobri suradnici svim partnerima i suradnicima iz Hrvatske i drugih zemalja, a svi ste si vi i svi smo si mi postavili i prilično ambiciozne, ali donekle i različite ciljeve i ambicije, naravno sukladno specifičnostima na svakom od naših lokaliteta. Eto, zbog toga mi je drago što i vaša nazočnost danas na neki način potvrđuje da i vas zanimaju i procesi i rezultati koje smo u projektu Love Your Heart postigli. Mi koji smo na projektu intenzivno radili protekle 3 godine, u ovom trenutku mislim da imamo pravo osjećati s jedne strane i ponos, s druge strane i malo sjete. Ponos zbog postignutih rezultata i uspješno okončanih obaveza. Koliko sam upoznata od strane glavne menadžerice projekta, doktorice Katačić i koordinatorice Maše Mihelić, svi rezultati i sve one obaveze koje smo u odnosu na projekt i zahtjeve postavili, uredno su ispunjeni. Svi procesi koji su planirani su provedeni. Čak i usprkos možda povremenim teškoćama koje u ovako kompleksnom i zahtjevnom problemu naprosto nisu mogle biti izbjegnute. Ja vjerujem da će nas izlagači koji će danas prezentirati segmente programa uvjeriti u detalje i uvjeriti u to kakvi su rezultati i procesi postignuti. Rekla sam da s druge strane možemo osjetiti i malu sjetu zbog onog dijela koji kažu rastanak prijatelja, kraj jedne priče i konotacije koje te riječi mogu sa sobom nositi. No vjerujem da i taj dio možemo ublažiti na neki način, jer se u ovom projektu dogodilo i još nešto važno, a to je povezivanje. Povezivanje na više razina, i lokalno, i međunarodno, i međusektorski, i intersektorski, i profesionalno, i osobno. Vidjeli smo tko, što i kako radi i vidjeli smo što još tko od nas može. To bi mogao biti dobar temelj za buduću suradnju, jer naše regije, naši sugrađani, naši suradnici i pružatelji usluga, korisnici naših usluga, svi oni s jedne strane očekuju održivost svega ovoga što smo mi kroz projekt postigli i dostigli, ali isto tako očekuju i rješenja za neke nove probleme. Koristim ovu priliku da se od srca zahvalim svima koji su surađivali na ovom projektu, koji su u ovom projektu svojim osobnim trudom i radom dali i profesionalni i osobni doprinos.